Dobar dan, dragi moji. Evo, kao što vidite, ponovo sam se vratila. Nije mi bilo neko duže vrijeme i kao što vidite u naslovu videa, ovo će biti neki Get Ready With Me u kojem ću vam ukratko objasniti ono što se dešavalo u mome životu, od kako nisam bila na YouTube-u i koji su razlozi mog izbivanja sa YouTube-a. Ja sam, evo, čiste kože, stavit ćemo još kremicu. Trenutno koristim ovu CeraVe, nekakvu finu hidratantnu kremu koja mi jako prija, pogotovo sad kad je hladnije vrijeme. I baš mi jako hidratizira kožu, tako da sam prešla na nju. Ja sam tip osobe koji vrlo često mijenja neke stvari kad vidim da jednostavno ne djeluju na kožu. Koža mi je iznimno suha, pogotovo sad kad je krenulo hladnije vrijeme, ali naravno nije suha svugdje, uglavnom je suha u ovom tu predjelu i ispod očiju, a ta zona je kao i obično uvijek masna. To bi bilo to, fino smo hidratizirani i onda ćemo krenuti sa podlogicom. Prvo bih se htjela zahvaliti nekim ljudima koji su se javljali na Instagramu i koji su me pitali jel sam ok i zašto više ne snimam ništa. Evo, zahvaljujem se svima koji su se javili i puno vas pozdravljam. I nadam se da ću, evo, barem jednom mjesečno izbaciti neki video, jer sam trenutno isto prezauzeta sa poslom. Također sam imala slomljenu lijevu ruku i imala sam skoro 5 tjedana gips i od ponedjeljka krećem, dakle za par dana krećem na fizioterapiju. Za sada je pokretljivost ok, ali možete primijetiti koliko je ovaj dio puno natečen, tako da je sve ok. Kako sam pala, odnosno šta mi se desilo, bila sam na rolanju i jednostavno se desio moment nekakve neopreznosti i umjesto da padnem na guzicu, dočekala sam se na obje ruke, ali težina je vjerojatno bila više na lijevoj ruci, tako da sam na kraju završila u bolnici i imala sam čisti prijelom ovdje na radijusu, tako da je sve ok prošlo, nisam trebala operaciju. Rolanje je jedan od mojih hobija koje volim i volim svoje disco role, ali evo, pošto se bliži zima, neće više biti toliko mogućnosti za rolanje, tako da sam odlučila malo krenuti na vježbanje, vratiti se ponovo jogi koju sam prije prakticirala, a nešto se dogovaram i s jednim prijateljem da ćemo zajedno krenuti u teretanu, jer želim dalje ostati fit. Kao što vidite, dosta sam smršavila, ali pričat ću o tome kad krenem dalje sa svim ostalim stvarima. Danas sam odlučila da ću raditi nekakav vrlo prirodni make-up koji inače radim. Našla sam jednu super kremu koja je od L'Oreala, koja se zove Age Perfect. Budući da sam ja već žena u godinama, 47 sam napunila ljetos. I to je u stvari krema koja ima nekakav glow unutra, tako da se dosta sjaji kad ju nanesete. Tako da vam ona da nekakav fini glow, ne znam da li možete vidjeti na ruci, ovdje. Glow koži nakon što nanesete podlogu, to sam ja bar otkrila. Uzmem tako manji komadićak, ne nanašam je svugdje, uglavnom na ovaj dio
oko jagodica, malo na čelo i mrvicu ovdje na ovaj dio. Naravno volim to sve dobro masirati ili kapkati u kožu, ne volim previše rastezati svoju kožu jer time stvarate samo velike borice. Evo da objasnim što se dešavalo sa mnom u posljednjih dosta mjeseci. Zapravo se više ni ne sjećam kad sam uploadala zadnji video, ali uglavnom znam da je to bilo negdje u vrijeme korone, kad je situacija bila vrlo čudna. Svi su bili u nekom vrlo mentalno teškom razdoblju i isto tako je to utjecalo na mene jer sam zapravo bila bez posla i nisam radila ono što volim. Tako da vjerujem da je i vama bilo teško, pogotovo onima koji gledaju iz Srbije, pošto znam da ste imali vrlo rigorozne mjere, pogotovo kad ste imali policijski sat. Inače ovdje imam mješavinu pudera koju koristim, koji je inače od make-up dizajnerija, ali sam izmiješala par boja jer jednostavno sad nakon ljeta i to imam totalno drugačiji boj tena, tako da mi je lakše raditi s time. Kupila sam također neke nove kistiće koji su genijalni sa AliExpressa i vrlo jeftini. Pa ako nekog zanima mogu staviti dolje link. Uglavnom, u doba korone sam bila bez posla zbog toga što ovdje u Njemačkoj nisu dozvoljavali nikakvim školama da rade. Kao što znate, ja radim na školi za make-up kao učiteljica i bila sam u vrlo nekom čudnom razdoblju u to doba jer sam bila bez posla, bila kod kuće i tad su također krenuli neki problemi sa partnerom kojem sam tada bila u, ajmo reći, vezi na daljini. I tad je i s njim i vjerovatno u njegovoj glavi došlo do puno nekakvih promjena. Volim staviti podlogu isto malo na vrat, jednostavno zato da se sve lijepo poveže. I u to doba je on bio vrlo u nekom čudnom raspoloženju. Mislim da je imao isto problema s time zbog toga što, kao što sam rekla, imali smo vezu na daljinu i to nas je na neki način i povezalo zato što smo se čuli redovno skoro svaki dan, ali ja sam počela primjećivati da nisam više toliko bitna točka u njegovom životu kao što sam mislila i to me zapravo, iskreno rečeno, bacilo u dosta duboku depresiju i bila sam strašno razočarana jer sam se veselila vremenu koje sam provodila s njim i vidjela sam nekakvu budućnost sa njim i iz istog razloga me to vrlo emotivno pogodilo, pogotovo način na koji se to sve odigralo. Ne znam da li znate, ali ja sam u 7. mjesecu, dakle taman iza svog rođendana, iza 1.7. trebala imati revizijsku operaciju na spolovilu koja je dio nekakve uobičajene rutine, nekad je potrebna, nekad nije. Ja nisam, nažalost, bila zadovoljna sa onim kako je vizualno izvana izgledala moja vagina, tako da sam zatražila taj revizijski dio operacije. O tome ću možda isto pričati malo kasnije. I to je bio zapravo period kad sam dolazila u Srbiju i kad sam se trebala ponovo vidjeti sa svojim partnerom, ali mjesec dana prije mog dolaska on je odlučio da se ne javi i da ne odgovara na poruke, što je mene vrlo povrijedilo i mislim da nisam
nijednom primjeru zaslužila da se neko odnosi tako prema meni. Tako da sam baš bila down što se tog tiče. Ali evo, kao što vidite, život se nekako vratio u normalu. I pokušavam... Krivila sam sebe za mnogo stvari koje su se desile, ali sam zapravo shvatila da krivica nije moja. Ja sam u svakom trenutku u toj vezi pokazivala besprijekornu i bezuvjetnu ljubav koju sam osjećala prema toj osobi i nisam očekivala da će se nešto tako desiti, a zapravo sam u svemu tome i u toj vezi sam razmišljala da je to i da će to trajati vjerojatno neki duži period, da ne bi sad rekla ono till death make us apart, odnosno dok nas smrt ne razdvoji, ali nažalost situacija se razvila u neku drugu stranu. Da ne duljim. Uglavnom, bila sam u Beogradu i 3.7. sam imala operaciju koja je prošla savršeno i to je bilo baš u ono najgore vrijeme dok je u Beogradu bila katastrofalna situacija sa koronom i nisam znala uopće da li će biti operacije, neće biti operacije. Puno toga se izdešavalo. Evo, stavit ću mrvicu korektora samo na određene dijelove. I naravno taj korektor ćemo vrlo dobro izblendati. Mogu koristiti isti kistić. Uglavnom, moja operacija je obuhvaćala zapravo repoziciju, odnosno repozicioniranje klitorisa, zbog toga što je moj klitoris nakon određenog vremena bio vrlo izložen van, što me jako ometalo i imala sam problema zapravo jer bilo kakva uska odjeća mi je stvarala probleme i iritacije i zapravo možete samo zamisliti kako to izgleda kad vas neko non stop nadražuje dolje i nakon nekog vremena to postane u stvari vrlo bolno. Tako da dr. Đorđević i naravno njegova asistentica Marta su kao i uvijek i cijela ekipa koja se zahvaljujem odradili vrlo fantastičan posao. Ja sam u bolnici bila samo 2 dana i nakon toga sam u Beogradu još provela 12 dana, odnosno 13 dana i nažalost sam bila sama. U međuvremenu me posjetila moja draga prijateljica koja vjerojatno će gledati ovaj video i šalje mi veliku pusu, jer mi je učinila užasno veliku uslugu i ustupila mi svoju malu garsonjeru u kojoj sam boravila, ali moram reći da taj oporavak nije bio tako lak kao prvi puta jer sam bila apsolutno sama. Naravno računala sam da će u to vrijeme biti i moj tadašnji partner sa mnom, ali nažalost, kao što sam rekla, on se nije ni javio ni pojavio. Ali o tom potom, njemu na dušu. Da, bilo mi vrlo teško kada sam bila manje više sama. Prvih par dana sam čak imala i kateter, tako da nisam mogla se baš previše ni kretat i onako, bila sam sva u nekoj svojoj glavi, u svojim mislima, u svojim razmišljanjima, o razlozima zašto se to desilo i kako se desilo, tako da mi je emotivno isto bilo vrlo teško biti u Beogradu, jer sam znala da smo vrlo blizu, a zapravo nemam nikakve koristi od toga, jer se on nije niti javio, niti pojavio. Tako da mi je bilo vrlo jedno emotivno teško razdoblje, ali eto, i to je prošlo iza mene
i vratila sam se nazad u Berlin. Oporavak je trajao vrlo brzo, ja sam već u roku 4 dana ponovo nastavila sa dilatacijama koje dalje radim, koje ne trebam raditi sad toliko često, ali ja se i dalje držim rigorozno svog programa i radim to svaki dan jedanput na dan po 30 do 45 minuta, ovisi koliko imam vremena. Što se tiče funkcionalnosti, ona je i dalje ostala ista. Dubina vagine je ostala i dalje ista i nepromijenjena nakon operacije i vjerujem da je to samo zato što sam se stvarno religiozno držala svog programa i slijedila neki svoj instinkt. Nakon povratka u Berlin sam radila još neko vrijeme i predavala u školi i u 8. mjesecu, znači početkom augusta, sam imala 3 tjedna godišnjeg odmora koje sam provela u Hrvatskoj kod svoje majke, jer imamo kuću na moru i tamo sam provela stvarno jedan fantastičan godišnji odmor. Odmorila sam se, nakupala, pocrnjela, boje još uvijek imam, tako da sam na neki način malo i zaboravila na neke mentalne stvari koje su me opterećivale i malo sam se opustila i pokušala sam nekako vratiti svoj život u nekakvu normalu, jer nisam htjela dozvoliti da me takve stvari izbace iz kontakta. Zapravo sam shvatila da sam na neki način bila vrlo, vrlo emotivno vezana za tu osobu i zapravo mi je falio taj bliski kontakt. Bez obzira na sve što se desilo, ja tog muškarca i dalje neizmjerno volim i zahvalna sam mu za svaki trenutak koji mi je pružio u mom životu nakon operacije. Prvi put u životu sam stvarno osjetila veliku ljubav, ali nažalost ne dovoljno jaku da bi razmislila o tome da li bi se na isti način odnosila do te osobe, jer kao što sami znate, kad vas neko povrijedi, treba određeno vrijeme da u tu osobu ponovo steknete povjerenje i nažalost to povjerenje je nestalo jer sam se osjećala potpuno izdanom i iznevjerenom. Najgora stvar je u tome što ako ikad nekoga misli da ostaviti ili mu dati nogu ili kako god se to kaže, nemojte to učiniti na takav grozan način da jednostavno nestanete bez ikakvog objašnjenja. Znam da u puno slučajeva se to tako desi i to samo pokazuje slabost te druge osobe da nije u stanju na jedan najnormalniji ljudski način iskomunicirati razloge zbog kojih ne želi biti s vama ili želi biti s vama ili ono što ga smeta. I osobno mislim da je komunikacija jedan od vrlo, vrlo bitnih faktora u bilo kakvim odnosima, da li su to prijateljski, ljubavni odnosi. Komunikacija, vrlo čista komunikacija je ključan element kako bi dvoje ljudi opstalo zajedno i razumjelo se i pomoglo jedno drugom da shvate i da se lakše nose sa situacijama u kojima se svaki par može naći. Ja duboko vjerujem da se stvari mogu popraviti, ali naravno ako druga strana pokaže interes za to i ako se oboje složimo oko nekakvih stvari na kojima treba raditi i koje treba popraviti, tako da se nadam da sam vam evo pomogla i s tim nekim svojim savjetima. Vidit ćemo kako će se stvari odvijeti dalje. Evo, budući da se podloga već lijepo upila u kožu, ja ću sad setirati, odnosno fiksirati podlogu da ne bi
da bi otklonila suvišni sjaj. Tako da ja recimo uvijek fiksiram uglavnom cijelo čelo, ovaj dio oko nosa i nos, oko ovih nazolabijalnih bora i mrvicu oko usta. I onda prođem također mrvicu kroz obrve, pošto će to biti sljedeći korak. Ovaj kist je isto fenomenalan, iz prirodne dlake, kozica vjerovatno. Stavit ću link dolje jer su stvarno fantastični. Ajde stavimo prije ovoga neki cheek color, odnosno rumenilo. Nećete vjerovat, ali ovdje u posudici imam zapravo mješavinu 2 ruža za usne koje su mi super boje i ja to koristim kao kremno rumenilo, budući da sam vrlo praktična i ne kompliciram i mislim, ako znate raditi make-up, možete ga napraviti s bilo čime. Stavit ću na ovaj isti kistić koji sam koristila za podlogu i zapravo ću samo lagano utapkat na mjesta gdje želim i zatim ću lagano izblendati rubove da to sve izgleda vrlo mekano i vrlo rumeno. U zadnje vrijeme sam počela stavljati rumenilo puno više na jagodice, odnosno na malo višnji dio, zato što imam osjećaj da mi optički puno više podigne lice. Tako da je to praksa koju koristim u zadnje vrijeme, čak odlazim na ovaj dio malo gore i pored i volim staviti mrvicu na nosić da izgleda malo kao da me sunce opalilo. Uglavnom, gdje sam stala s pričom? Da, nakon mora sam se vratila u Berlin. Sad vidim da ću trebati malo staviti i ispod očiju. Ovaj kistić je isto iz te kolekcije koje sam naručila. Malo samo da stavim isto pudera u prahu. Od pudera u prahu koristim od Make Up Designerija Translucent Powder. I s njime često radim kad trebam setirati. Ovdje imam jednu drugstore opciju olovke za obrve koju koristim, koja je vrlo mala kao što vidite, ali mi je praktična za na brzaka napraviti make-up zato što ima ovu malu četkicu s kojom počešljam obrve i zatim ih malo napunimo tamo gdje ih nedostaje, a to je uglavnom na ovom zadnjem dijelu. Tu. I vjerovatno ću dodati mrvicu na gornjem dijelu, jer mi tu isto malo fali ovog luka. Na prednji dio ne dodajem ništa jer sam zadovoljna kako izgleda. Možete vidjeti na kameri. Vrlo prirodno. Ovdje isto dodajem uglavnom ovaj zadnji dio koji mi nedostaje jer sam ih prečupala prije i sad ne rastu više. Ako vas zanima od bilo šta od ovih produkata koje koristim, slobodno mi pišite u komentarima pa ću vam staviti linkove ili nekakvu zamjenu koju možete naći u svojim trgovinama. Evo, to je to. Obrvice su gotove. Da, krenula sam pričat, kad sam se vratila s mora u Berlin, život je krenuo nažalost dalje svojim tokom. Počela sam ponovo raditi u školi u kojoj radim i
krenula sam sa klasom koju sam evo završila upravo danas. Tako da sam sljedeća 2 tjedna zapravo nisam slobodna, ali nemam škole, tako da ću se posvetiti nekakvim drugim obavezama koje imam na poslu. Na poslovnom planu je sve ok za sada, škola i dalje ok radi s obzirom kakva je situacija u svijetu s koronom i ne mislim da će to jako brzo završiti, jer kao što najavljuju kreće drugi val. Malo ću staviti highlighter ovdje. Znači ovdje na ovaj najviši dio. Isto kistić koji sam kupila na AliExpressu. Isto fenomenalan za cijenu koliko košta. Prezadovoljno sa kvalitetom. Ajmo staviti ovoga i neki ruž za usta. Oprostite što lupim, ali tu imam ladicu punu šminke koju ću jednom pokazati. Ovo je Matte Pro Ink od Catrice u boji broj 12. Ne, nije broj 12, nego je broj 80, Dream Big, sanjajte veliko. I jako mi se sviđa formula, jer nije presuha. Uopće ne koristim olovku za ovo, zato što ima dobar aplikator s kojim se da super precizno nanijeti. Malo sam tu prekinula, čisto da ne gledate cijelu aplikaciju. Uglavnom, život kreće dalje, ja i dalje radim, živim, pokušavam nekako vratiti svoj život u normalu. Ne dozvoljavam da me ta korona previše uništi, odnosno da mi promijeni život, jer život ide dalje bez obzira na sve bolesti koje smo imali. By the way, ja sam imala koronu, to sam saznala kad sam bila na operaciji, jer su mi tamo radili test i pronašli su mi antitijela. By the way, sad koristim jedan bronzer od make-up dizajnerija koji se zove Endless Summer. I njega koristim čisto kao nekakvu sjenku, samo malo da naglasimo ovu orbitalnu kost, odnosno da damo dimenziju. I kao što sam rekla, radim neki skroz day make-up koji ja radim evo kad idem u dućan, na poštu, u banku. Kad idem na posao, uglavnom koristim puno više make-upa, ali nekako sam u zadnje vrijeme počela sve manje make-upa nositi. Osjećam se ok sa svojim licem, tako da pokušavam što manje make-upa nositi. Sad ću samo napraviti na brzaka jedan mali eyeliner koji radim s ovom olovkom od Essence-a. Čisto malo da naglasim samo kuteve oka. To je to. Vrlo praktična stvar kad trebate nešto na brzaka. Nekako se mi čini da je ova smeđa baš onako prirodnija, da ne izgleda baš preludo. Nisam baš simetrična kada ovako na brzaka žurim i pričam, ali ok. I u zadnje vrijeme obožavam ovu malu maskaru koju sam dobila
od Benefita koja se zove Bad Gal Bang. Dakle, sad ćete vidjeti razliku. Ovo je bez maskare. Nina treba malo gledalo bliže. Ja sam vjerojatno jedna osoba koja može pričati i raditi maskaru i ne mora raditi glupe grimase. Većina ljudi mora raditi neke čudne face. Ja ne znam, iz nekog razloga to ne moram. Evo, samo da vidite razliku s maskarom. Stvarno radi svoj posao, odlično je. Bez obzira koliko košta, mislim da ću kupiti. Jer sam prezadovoljna sa rezultatom. I ovaj mali sample mi je trajao sigurno 2 mjeseca. To, maskarica. Da, ja inače ne volim stavljati maskaru ispod oka zbog toga što, ne znam, iz nekog razloga se meni uvijek razmaže, ali zato volim dodati isti ovaj bronzer kao malu sjenku, jer nekako mi se čini da otvori oko i da nekakvu dimenziju. I s tim idem prilično nisko, kao što vidite. Ne znam da li primjećujete razliku, ali meni je ovo čisto dovoljno. By the way, kak ste vi? Šta radite? Šta se dešava u vašem životu? Ima li nekih promjena koje su se desile zbog ove korone? Nadam se da ste zdravi, da sve funkcionira ok u vašem životu. Pišite mi slobodno i na Instagram ako vas bilo šta zanima. Voljela bi zapravo da mi postavite malo više pitanja pa da možda napravim neki video sa odgovorima. Tako da ako imate neke ideje ili nešto, slobodno pišite. Ja kao uvijek imam opranu kosu. To bi bilo evo nešto na brzaka, samo malo da vas informiram da sam i dalje živa, da sam i dalje ok. Posušit ću kosu, vratit ću se u sekundi i onda nastavimo. Evo, kao što vidite, kosica je osušena. Ne znam da se primjećala, malo sam promijenila boju i meni se baš mnogo sviđa. Ništa, evo, to bi bio nekakav kratki update o onome što se dešava u mome životu. U međuvremenu se dotični gospodin javio i ja sam i dalje vrlo skeptična što se tiče svega, jer nažalost nakon 3 mjeseca razmišljanja i borbe sa svojim mislima i sa svojim stavovima i sa onime što sam doživjela u životu i postigla u životu, vrlo teško mi se vraća povjerenje nazad. Zahvalna sam definitivno što se javio, što je objasnio neke stvari. Nisam osoba koja je zlo pamtilo. Mislim da svatko treba i zaslužuje drugu priliku, ali naravno također treba i vremena da neke rane zarastu i da se stvori, ja bih rekla, plodno tlo. Ako u budućnosti bude nekakvih promjena i ako oboje budemo željeli istu stvar, nadam se da će se to moći ostvariti. A isto tako, ako se ne desi i ako on
ne želi poduzeti nekakve korake kako bi bio sa mnom, da je također njegova odluka i svatko ima pravo na tu odluku. Život ide dalje, tu sam, ponovo sam s vama, nadam se da ću uskoro opet nešto staviti. Ako vas zanima bilo šta, pišite dolje u komentarima. Ljubim vas, volim vas, ostanete mi lijepi, pametni, zdravi i velika pusa iz Berlina. Volim vas, vaša Nina. Subscribeujte, lajkajte video. Ne skupljam nikakve subscribere, nije mi ovo način da zaradim nekakve novce. Tu sam eto čisto iz nekakve zabave i razonode. Tako da bi to bilo sve za danas. Puno vas pozdravljam i pa pa.